Benzinski motori izvedeni iz motora 1.6 TCE uključuju najnaprednije tehnologije poput smanjenja veličine, promjenjivog protuvrtložnog ventila, inteligentnog upravljanja energijom, funkcije stop i start te smanjenja trenja. Troškovi rada i održavanja su i maleni jer imaju lanac razvodnog mehanizma. Verzija Energy TCE 150 snage 110 kW i sa zakretnim momentom od 220 Nm i verzija Energy TCE 200 snage 147 kW i sa zakretnim momentom od 260 Nm. Ova dva motora dolaze u kombinaciji sa automatskim EDC mjenjačem sa 7 brzina.